večer, poštovani gledatelji. Prošlu emisiju smo imali dvije jako pametne dame u studiju koje su pričale o ženskim pravima, o zastupljenosti žena u županiji. Pa smo se mi ovako kao emisija malo potrudili, pozvali mog kolegu gospodina Marijana Škiljića koji je instruktor Krav Maga. Dobro večer vam želim. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Evo, nažalost, mi u zadnje vrijeme samo kroz medije možemo čuti da su žene žrtve, da su žene napadnute, da su maltretirane. Da li žena može obraniti sebe i postati, ajmo reći, od napadača, napadača nalemati i preuzeti ono, stvar u svoje ruke? Pa evo, to je teško reći sad da li ona može nekoga nalemati ili ne. Međutim, evo, upravo zbog toga, zbog povećanog broja nasilja nad ženama, mi smo se odlučili na jednu inicijativu da otvorimo, odnosno osnujemo jednu grupu u kojoj ćemo raditi isključivo samobranu za žene. To radimo na Zagrebačkom velesajmu, paviljonu broj 6 u Krav Maga centru Zagreb, srijedom od 17 sati do 18.30. Dakle, manje više sve teme kojima se bavimo posvećene su obrani od napadača, sve tehnike, taktički principi prilagođeni su ženama koje su uglavnom fizički puno slabije od muškaraca, odnosno puno slabije od napadača, tako da u tom terminu na velesajmu mogu... To je potpuno besplatno? Tako je, to je potpuno besplatno, trajat će najmanje do nove godine. Ako bude dovoljan interes, produžit ćemo to trajno. Evo, sve moje drage dame, najbolji način kada vas neko maltretira je da ga dobro nalupate. Ja, s obzirom da s kolegom Škiljićem skupa radim, jako dobro znam kako nasilnika najlakše smiriti. Nažalost, imam to prilika malo pa često. I što se čovjek postavi bolje prema njima, oni nažalost postaju agresivniji. Što je to točno Krav Maga? Evo da naši gledatelji čuju. Krav Maga u doslovnom nekakvom prevodu bi glasila bliska borba. Krav Maga je u biti jedan borbeni sustav, odnosno sustav samobrane koji nas uči kako uočiti, izbjeći ili razriješiti bilo koju vrstu napada, odnosno nasilja. Otkud potječe ta Krav Maga? To je... Krav Maga potječe iz Izraela. Dakle, osmislio je negdje 30. godina Emil Lichtenfeld. Ona je dakle kao ideja rođena 30. godina prošlog stoljeća, međutim tamo negdje 40. godina nakon njegovog doseljavanja u Izrael počinje u pravilu organizirani razvoj Krav Mage koja je primarno namijenjena izraelskim službama sigurnosti u borbi protiv terorizma. I kako se ona razvijala, negdje 80. godina je stavljena u civilnu upotrebu, dakle proširena je po cijelom svijetu. Prvo je došla u SAD, dakle u Ameriku, nakon toga u Europu i evo danas je i u Hrvatskoj. Vi ste išli u Izrael na obuku, koliko je ta obuka trajala vaša, da li se možda znate? Pa ovako, teško reći koliko traje ta jedna obuka, zato što je to jedan niz koji traje nekoliko godina. Mi smo se u Hrvatskoj počeli baviti Krav Magom negdje 2005. godine. 2008. smo prvi puta otišli u Izrael. Bili smo tamo 2 tjedna na jednom dijelu samoobuke, međutim kontinuirani instruktorski taj dio koji smo završavali je krenuo negdje početkom srpnja 2007. i završen je krajem 2008. godine. U vašem timu imao sam prilike vidjeti i žene koje treniraju. Koliko je zastupljeno žena u obuci kod vas u treninzima? Pa ovako, u ženskoj grupi, dakle ovoj koja radi srijedom, u toj besplatnoj grupi, ima negdje oko 20 žena. Međutim, sve zajedno u našim centrima u Zagrebu, dakle na Velesajmu, na Jarunu, u Dugavama i u Šubićevoj, ima negdje oko između 50 i 60 žena. Kako su one zadovoljne sa vašom obukom? Da li su, ajmo reći, onako spremne suprotstaviti se nasilniku u slučaju da je napadne? Pa mislim da je to manje više individualno. To dakle više ovisi o osobi. Koliko su one zadovoljne, to bi možda bilo dobro njih pitati, međutim, većina ih učestalo trenira, učestalo dolaze na treninge, tako da evo, smatram da su relativno zadovoljne. Možete ponoviti još jednom našim gledateljicama da čuju točno gdje, kad, koliko sati, kome da se jave? Dakle, mogu se javiti u Krav Maga centra Zagreb, na Zagrebačkom velesajmu paviljon broj 6. Sve informacije mogu naći na našoj internet stranici
www.krav-maga.hr. Evo, Marijane, hvala ti što si bio moj gost. Evo, mlade dame, vas isto molim, javite se mom kolegi Marijanu. Slobodno recite, preporučio me Ivo. Da. Pa nadam se da ćeš uspjeti obučiti što više žena iz ove županije i iz grada Zagreba. Svi nek se jave, svi nek dođu kod vas na obuku. Mi smo pripremili jedan mali isječak što smo snimali sa kolegom Pavlom Ranicanijem kod nas na obuci, pa da naši gledatelji malo vide kako je to stvarno, kako se trenira kod vas. Hvala vam na pozivu. Hvala vam. Evo nas natrag u studiju. Večeras s nama kao glavni gost je gradonačelnik Sveti Ivan Zelinin, doktor veterine, gospodin Vlado Žigrović. Dobar večer vam želim. Dobar večer vama i svim vašim gledateljima. Vi dolazite, što vam svi mogu zaviditi, iz najsigurnijeg grada. Evo sad smo imali priliku vidjeti kolegu koji je govorio o nesigurnosti u državi i kako da se zaštitimo. Vaš grad je najsigurniji u županiji prema svim statistikama. Pa prema onim izvješćima koje nam daje policijska postaja Sveti Ivan Zelina u odnosu na ostale policijske postaje u policijskoj upravi Zagrebačkoj, zaista je grad Sveti Ivan Zelina najsigurniji grad, odnosno područje koje pokriva ta policijska postaja, prema naravno pokazateljima kao što su remećenje javnog reda i mira, dakle ovoga prekršajne kaznene prijave i sve ostalo što zapravo čini taj posao. Dakle, za jedan primjer, remećenje javnog reda i mira, što je vrlo česta pojava, otprilike u Svetom Ivanu Zelini je u pola godine prijava za remećenje javnog reda i mira onoliko koliko u nekim policijskim postajama bude ih i tjedno. Prema tome, ovoga, to je jedan zasigurno od dobrih pokazatelja za nas. Za Sveti Ivan Zelin uvijek čujem i ovaj tamo je super, tamo su nekretnine jeftine, svi bi prodali stan i isto onako ko hit destinacija, iseljavanje iz Zagreba i svi bi u Sveti Ivan Zelin. Zašto je to stvarno tako? U ovo vrijeme svi slušamo neke loše stvari, a o vama i vašem gradu možemo samo čuti onako